Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Dobar dan, cijenjeni slušatelji Radio Presedana i E-radija za drugu šansu. Ja sam Katarina Cvitić, a u ovoj emisiji govorit će se o Hrvatskom udruženju za bihevioralno-kognitivne terapije Hubikot i njihovom računalnom kognitivno-bihevioralnom tretmanu za kontrolu ljutnje sa zatvorenicima, takozvana psihoterapija putem aplikacije, koja je predstavljena u ljeto 2020. godine kao novi oblik psihoterapije. Nakon odsluženja kazne zatvora i povratka na slobodu, bivši zatvorenici i bivše zatvorenice se nekako moraju ponovo uklopiti u društvo. Taj proces reintegracije često je vrlo težak zbog nedostatka mehanizama, stručnog osoblja, konzervativne okoline, psihičkog stanja bivših zatvorenika, zatvorenica i sl. Tretman zatvorenika i zatvorenica je važan jer će oni u jednom trenutku napustiti zatvore i postati punopravni članovi društva koji će kao i ostali ljudi morati nastaviti živjeti i zarađivati za život. Jedan od načina očuvanja dobrog psihičkog stanja, otklanjanja crnih misli i rada na sebi općenito, a osobito u zatvoru i nakon izlaska iz njega, je psihoterapija. Iako je psihoterapija zamišljena kao fizička konverzacija minimalno dvoje ljudi, odnosno stručne osobe i osobe kojoj je terapija potrebna, u zatvoru to često nije moguće. U ljeto 2020. godine kroz program Ostavi ljutnju iza rešetaka, računalni kognitivno-bihevioralni tretman za kontrolu ljutnje sa zatvorenicima Hrvatskog udruženja za bihevioralno-kognitivne terapije Hubikot, razvijen je prvi računalni psihoterapijski tretman u Hrvatskoj koji se provodi putem tableta. Iako je riječ o pilot projektu koji se još usavršava, računalni tretmani do sada su razvijeni za cijeli niz psihičkih smetnji, a inozemne studije pokazuju kako su podjednako učinkoviti kao i oni tradicionalni licem u lice. Ovaj program nudi mogućnost tretmanskog rada sa zatvorenicima koji su u odjelu pojačanog nadzora, pa stoga ne mogu sudjelovati u grupnim tretmanima, kakva je inače praksa u zatvorskom sustavu. Svrha računaliziranog tretmana je bolja regulacija ljutnje kod zatvorenika kroz identifikaciju i praćenje okidača ljutnje i neprimjerenih reakcija, te usvajanje adaptivnijih odgovora na provokacije kroz primjenu i uvježbavanje različitih suvremenih kognitivnih i bihevioralnih tehnika. Učenje vještina ovladavanja ljutnjom zatvorenicima i zatvorenicama može pomoći u očuvanju bračnih i obiteljskih veza u pripremi za život po izlasku iz zatvorskog sustava te smanjenju recidiva. Aplikacija sadrži obvezne teme u okviru kojih se zatvorenike podučava o tome kako se problem pretjerane ljutnje razvija i odražava, a potom uvježbavaju prepoznavanje okidača ljutnje, jačaju inhibitore ljutnje, uče regulirati emocionalnu pobuđenost te usvajati adaptivnije obrasce ponašanja. Kroz nekoliko izbornih tema imaju mogućnost proširiti osnovne i obrađivati dodatne teme, čime se program prilagođava potrebama i interesima pojedinog zatvorenika. Različite strategije za upravljanje ljutnjom zatvorenici usvajaju na interaktivan i multimedijalan način kroz pisane tekstove, audio materijale, problemske zadatke, kvizove znanja, samostalne tjedne projekte i sl. U aplikaciju je ugrađen sustav za praćenje napretka pojedinog zatvorenika i evaluaciju učinkovitosti tretmana, kao i sustav motiviranja za ustrajanje u tretmanu, na primjer kroz grafičke prikaze napredovanja. Aplikacija svakom zatvoreniku omogućuje da napreduje svojim tempom, da samostalno donosi odluke o trajanju pojedine sesije, da program nastavi na onim mjestima gdje je prethodno stao, da se više zadržava na sadržajima koje smatra osobno relevantnima, da se naknadno vraća na slabije usvojena znanja i vještine, da odabire svoje tjedne projekte itd. Na taj način zatvorenici razvijaju samokontrolu i zauzimaju aktivan pristup svom oporavku. Program se provodio u razdoblju od 12. siječnja 2017. do 27. srpnja 2020. godine u zatvoru u Zagrebu, kaznionici u Glini i kaznionici u Lepoglavi. Projekt je službeno završen, međutim aplikacija, odnosno tretman na aplikaciji, se u navedenim tijelima i dalje koristi.
Voditeljice programa Dragana Markanović i Branka Bagarić ističu kako su rezultati evaluacije vrlo ohrabrujući, tako da je njihov tretman postao jedan od onih koji se zatvorenicima trajno nude u okviru posebnih programa tretmana. Iako je projekt službeno završen, i dalje se bave njegovom promidžbom jer su skupili velik broj podataka i iskustava koje planiraju prezentirati na razne načine. Nije isključeno da kada epidemiološka situacija to dopusti, prijave nastavak projekta čiji bi cilj bio raditi na diseminaciji ovog tretmana i u drugim kaznenim tijelima koja do sada nisu bila uključena. Trogodišnji program vodile su doktorice znanosti Dragana Markanović i Branka Bagarić, psihologinje i zaposlenice Hubikota. Kao izvršitelj pojedinih aktivnosti programa sudjelovao je Joško Jurman, psiholog i zaposlenik Hubikota, a u izradi aplikacije pomoglo i 9 volonterki, psihologinja i članica Hubikota. Dunja Božić, Tanja Babić, Gorana Birovljević, Ines Jakovčić, Eva Jurković, Petra Kremenjaš, Ana Kordić i Leila Talić, te ilustratorica Ana Zrinka Stipić zadužena za grafički dizajn aplikacije. Program se provodio pod kontinuiranom stručnom supervizijom u kojoj su se uključile profesorica, doktorica znanosti Ivanka Živčić-Bečirević, predsjednica udruženja, profesorica doktorica znanosti Nataša Jokić-Begić, potpredsjednica udruženja, profesorica doktorica znanosti Aleksandra Pokrajac-Buljan i profesorica doktorica znanosti Nada Anić, članice Hubikota i sveučilišne profesorice iz područja kliničke i savjetodavne psihologije. Superviziju programiranja i grafičkog dizajna provodila je Sonja Grđan, profesorica psihologije, diplomirana psihologinja, magistrica inženjerstva računalstva, također članica Hubikota. Za potrebe rada na programu zaposlen je u prvoj godini na puno radno vrijeme Denis Susmel kao administrativni referent programa, a u drugoj godini Brankica Malbaša i Dubravka Strineka, te u trećoj godini Dubravka Strineka. U nastavku poslušajte što su nam u projektu i ishodima istog rekle njegove voditeljice gospođe Dragana Markanović i Branka Bagarić. Ostavi ljutnju iza rešetaka je projekt financiran od strane Ministarstva pravosuđa Republike Hrvatske temeljem javnog natječaja za financiranje projekata udruga usmjerenih pružanju potpore provođenju pojedinačnog programa izvršavanja kazne zatvora, koji je u razdoblju od 2017. do 2020. godine provodilo Hrvatsko udruženje za bihevioralno-kognitivne terapije u 3 kaznena tijela, u kaznionicama u Glini i Lepoglavi i zatvoru u Zagrebu. U okviru ovog projekta razvili smo i evaluirali računalnu aplikaciju za kontrolu ljutnje za zatvorenike koja se primjenjivala putem tableta. Riječ je o računalnom psihoterapijskom tretmanu zasnovanom na principima kognitivno-bihevioralnih terapija koje su znanstveno dokazano učinkovit oblik tretmana za različite psihičke poremećaje i probleme, među kojima su i oni s pretjeranom ljutnjom. Kognitivno-bihevioralne terapije se inače pokazuju najviše pomažućim oblikom tretmana za populaciju zatvorenika i primjenjuju se i u kaznenim tijelima u našoj zemlji. No zatvorski sustavi, uključujući onaj naš, obično nemaju dostatne materijalne i ljudske resurse za njihovu provedbu. Kao jedno moguće rješenje tog problema vidjeli smo razvoj računalnih tretmana za samopomoć za zatvorenike koji minimalno opterećuju stručnjake zaposlene u zatvorima i time povećavaju dostupnost i smanjuju cijenu takvih tretmana. Sadržajno smo se usmjerili na teškoće s prekomjernom nekontroliranom ljutnjom koje su inače vrlo česte kod zatvorenika. Uz pomoć skupine vrlo kreativnih volontera iz našeg udruženja, koji su svi bili psiholozi na različitim razinama edukacije iz kognitivno-bihevioralnih terapija, osmislili smo veliku količinu psihoterapijskog sadržaja i potom ga prilagodili za primjenu putem modernih tehnologija. Radilo se o jednom vrlo inovativnom pristupu koji, iako je u razvijenim zemljama poznat već neko vrijeme, kod nas do tada nije postojao, pa je tako razvoj ove aplikacije za nas bio izrazito zahtjevan, ali i profesionalno vrlo izazovan i zanimljiv posao.
U projektu je sudjelovalo 68 muških zatvorenika koji su bili na izvršenju kazne za ubojstvo, krađu, prijevaru, razbojništvo i sl. I prosječno trajanje njihove kazne je bilo 12 godina. Sudjelovanje je bilo dobrovoljno, a ponuđeno je zatvorenicima za koje su službenici procijenili da imaju dobre indikacije za tretman. Ova aplikacija bila je zanimljiva i zato što je nudila mogućnost tretmanskog rada sa zatvorenicima koji su bili smješteni na odjelu pojačanog nadzora i koji stoga nisu mogli sudjelovati u grupnim tretmanima, kakva je inače većina u zatvorskom sustavu. Službenice koje su bile uključene u implementaciju programa pratile su proces primjene aplikacije, pružale su podršku uključenim zatvorenicima i sudjelovale su u evaluaciji rezultata. U projekt su se uključile s velikom otvorenošću i motivacijom za ovaj način rada i svoje zadatke obavljale su vrlo savjesno i profesionalno. Zaista smo izrazito zadovoljne suradnjom koju smo ostvarile s njima, kao i suradnjom s kaznenim tijelima u kojima se projekt provodio. Izvrsnu suradnju imali smo i s Ministarstvom pravosuđa, koje je prepoznalo vrijednost ovog projekta i pomoglo da osmišljeni program implementiramo na uspješan način, usklađen sa svim principima naše struke. Naš program sastoji se od 9 obaveznih i 5 izbornih tema koje se obrađuju tempom od jedne teme tjedno. Zatvorenicima je u prosjeku trebalo oko 40 minuta da prođu kroz jednu temu. Svaka tema svojom strukturom odgovara sadržaju klasične psihoterapijske sesije u okviru kognitivno-behavioralnog pristupa. To znači da zatvorenik na početku svake teme procjenjuje intenzitet svoje ljutnje tijekom prošlog tjedna i onda dobiva povratnu informaciju da bi mogao pratiti svoj napredak. Potom izvještava o ishodima tjednog projekta, odnosno samostalnog rada na ljutnji. Zatim se kratko prisjeća prošlotjednih sadržaja kroz pitanja višestrukog izbora i onda prelazi na novu tematsku jedinicu koja uključuje usvajanje alata za uspješniju kontrolu ljutnje. Na samom kraju svog rada u aplikaciji zatvorenik odabire novi tjedni projekt kako bi te vještine uvježbao i onda prolazi kroz kratak sažetak obrađene teme. U aplikaciju su integrirane standardne kognitivno-behavioralne tehnike za kontrolu ljutnje koje pomažu u mijenjanju disfunkcionalnih kognicija koje su povezane s ljutnjom i agresivnošću. Ove tehnike pomažu jačanju inhibicije agresivnog ponašanja te usvajanju vještina rješavanja socijalnih problema. Aplikacija se sadržajno sastoji od različitih tekstova, slika, audio snimaka, raznih vrsta pitanja itd. Jedna je zanimljivost da prolaskom kroz aplikaciju, kroz čitanjem tekstova, odgovaranjem na pitanja i slično, zatvorenici skupljaju bodove i kasnije te bodove mogu zamijeniti za nagrade koje su također integrirane u aplikaciju. Te nagrade su, na primjer, čitanje novinskih članaka, igranje igrica, čitanje viceva ili slušanje nekih ugodnih zvukova. Ovdje je riječ o jednoj poznatoj behavioralnoj tehnici koja se zove ekonomija žetona, a ona povećava frekvenciju poželjnih ponašanja i istovremeno i pomaže u razvoju samoregulacije kod zatvorenika. Zato jer oni sami biraju kada su, tako reći, zaslužili da kupe neku nagradu. Mi smo se evo trudili tu aplikaciju učiniti što je moguće više zanimljivom, na primjer kroz priče triju likova koji se nose s pretjeranom ljutnjom, a koje korisnik prati iz teme u temu. Budući da je ovdje riječ o jednom pilot programu, mi smo proveli njegovu detaljnu evaluaciju. Preliminarni podaci su zaista ohrabrujući, pokazalo se da je kod zatvorenika koji su bili uključeni u naš program došlo do značajnog smanjenja kliničke ljutnje i općih psihopatoloških simptoma nakon tretmana, jel, kada se to usporedi sa rezultatima prije tretmana. Istovremeno, isti pomak se nije dogodio u kontrolnoj grupi zatvorenika koja je bila na listi čekanja. Osim samo procjena zatvorenika, mi smo uključili procjene službenika koje su pokazale da su zatvorenici pokazivali manje agresivnih ponašanja prema službenicima nakon sudjelovanja u tretmanu. Posebno važnim smatramo podatke koji govore o prihvatljivosti programa zatvorenicima jer je to jedna skupina korisnika koja često ima vrlo nisku motivaciju da sudjeluje u tretmanu.
Pokazalo se da su zatvorenici ovu aplikaciju općenito procjenjivali korisnom, zanimljivom, te lako razumljivom i nezahtjevnom. Više od 80% zatvorenika navelo je na kraju svog rada u aplikaciji da bi ovu aplikaciju preporučili prijatelju koji ima problem s ljutnjom. O prihvatljivosti programa govori i podatak koji smo dobili od službenika da su zatvorenici u stvari rado sudjelovali u programu, da nije bilo puno odbijanja da se uključe u program i da nije bilo puno odustajanja u tijeku programa. Naravno, treba naglasiti da ovakva vrsta programa, ovo je jedan vrlo moderan tretman, nije primjeren za sve zatvorenike, on nije primjeren za sve osobe koje imaju problem u kontroli ljutnje, međutim svakako daje jednu dodatnu mogućnost izbora, osobito evo u ovim uvjetima nepovoljne epidemiološke situacije. Hrvatsko udruženje za bihevioralno-kognitivne terapije osnovano je 1995. godine. Prethodnica mu je bila grupa za behavior terapiju koja je djelovala u okviru sekcije za kliničku psihologiju Društva psihologa Hrvatske. Aktivnost grupe bila je usmjerena na edukaciju kliničkih i školskih psihologa kroz seminare i radionice, na sudjelovanje na stručnim skupovima i kongresima, te objavljivanje radova u zbornicima i časopisima iz područja psihoterapije i psihijatrije. Danas se, između ostaloga, bave pružanjem usluga savjetovanja i pomaganja pojedincima i grupama kojima pripadaju i zatvorenici i zatvorenice. University North, Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.